Uvaženi ministre, ako je postojeća pravna regulativa bila dobra, čemu ove izmjene zakona? Je li moguće da ste do sad sve radili mimo zakona? To je prvo pitanje. Drugo pitanje je, kažete ne znate koliko će trajati ova epidemija. Pa reći ću vam koliko će trajati. Sve dok će trajati mjere opće karantene, trajat će i epidemija. Time što držite društvo u općoj karanteni, vi samo produžujete ovaj respiratorni infekt koji bi po svojoj prirodi da nema karantene brzo prokužio cijelu populaciju i epidemija bi bila gotova. I treće pitanje, zašto su u karanteni svi, a ne samo oni koji su osjetljivi na koronu? Zašto samo stariji ljudi i oni koji su kronični bolesnici ili imaju leukemiju, što već, zašto oni nisu u izolaciji, zašto smo svi u izolaciji? To javnost zanima. Zašto nas mučite i dokle planirate mučiti cijelu državu sa vašim mjerama? Hvala. Odgovor, izvolite. Nećete. Dobro.